Dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Na današnjem satu potreban nam je udžbenik hrvatskog jezika Trag u priči, drugi dio, bilježnica i pribor za pisanje. Ljudi imaju i dobre i loše osobine. Dobre osobine su umjerenost, skromnost, hrabrost, iskrenost, marljivost, promišljenost, urednost. Jednim imenom dobre osobine nazivamo vrline. Lijepo je kad ljude krase vrline. Suprotne osobine ovima su lakomost, oholost, plašljivost, neiskrenost, lijenost, nepromišljenost, neurednost. To su loše osobine. Jednim imenom nazivamo ih mane. Pojedine ljudske osobine mogu se pridodati određenim životinjama, pa tako kažemo, na primjer, hrabar kao lav, ili marljiv kao mrav, ili, na primjer, plašljiv kao zec. Priče u kojima životinje imaju ljudske osobine nazivamo basne. Životinje u basnama mogu pričati i razmišljati kao ljudi, a uz to njihovi karakteri su jako slični ljudskima. Danas ćemo upoznati basnu Vrana i lisica. Poslušajmo. Jean de La Fontaine, Vrana i lisica. Sjedila je vrana na grani i u kljunu držala lijep komad sira. Lisica ju je ugledala, približila joj se i počela je obasipati velikim pohvalama. Dobar dan, gospođo Vrano. Oh, vi imate upravo prekrasno perje, a tek kako savršeno tijelo, i nastavila. Kad bi vam glas bio tako božanstven kao i perje, bili biste svakako najbožanstvenija od svih ptica. Nakon ovih milozvučnih riječi, sujetna je Vrana htjela pokazati svu ljepotu svoga glasa. Širom je otvorila kljun i stala graktati iz sve glasa. No kako je raširila kljun, tako je sir pao na tlo. Lukava ga je lisica hitro ugrabila i rekla: Draga moja, shvati da laskavci žive na račun onih koji im vjeruju. Utješi se. Lekcija koju sam ti dala vrijedi koliko i ovaj sir. Ponižena i izrugana Vrana u sebi se zaklela da više nikad neće nasjesti na laskanje. To se i ljudima događa. Mnogi se daju zavesti neiskrenim laskanjem, a kad se pokaju, već je prekasno, a sramota doživljena. Koji vam je događaj posebno zanimljiv u ovoj basni? Da bismo što bolje upoznali sadržaj basne Vrana i lisica, potrebno je još jednom pročitati basnu, ali ovaj put u sebi. Tijekom čitanja uočite i podcrtajte riječi koje su vam manje poznate. Pokušajmo samostalno objasniti manje poznate riječi. Božanstven. Božanstven to znači prekrasan, divan, božanstven glas. Imamo i riječ milozvučan. To znači da je to zvuk koji je jako ugodan uhu. Sujetna Vrana. Vrana je bila sujetna, to znači da ju je bila pretjerana briga za vanjske znakove svojih vrijednosti. Bila je, drugim riječima kažemo, tašta. Laskavci. To su oni koji pretjeruju u pohvalama. Imamo i riječ pokaje. Pokaje, to je riječ koja znači da smo osjetili ili iskazali žalost zbog neke učinjene greške. Potražimo u tekstu i odgovore na neka pitanja. Postavljat ću pitanja, vi odgovore potražite u basni i odgovarajte. A ja ću samo podcrtati dio teksta gdje se krije točan odgovor. Tko je sjedio na grani? Što je Vrana držala u kljunu?
Što je lisicu privuklo vrani? Kako je lisica započela razgovor? Pročitajte razgovor ili dijalog između lisice i vrane. Kako se lisica dograbila sira? Što je na kraju rekla lisica? Razvrstajmo osobine i promislimo koje bismo osobine mogli pridodati vrani, a koje lisici. Nepromišljena je bila vrana. Promišljena lisica. Lisica je bila i lukava. Vrana je bila sujetna i naivna. Lisica je u svojoj namjeri bila jako neiskrena, a vrana lakovjerna. Lisica je bila slatkoriječiva. Na kraju basne je vrana ostala osramoćena jer se lisica poslužila laskavošću. Posebno ističemo u ovoj basni laskavost. Pročitajmo i posljednju rečenicu iz basne. To se i ljudima događa. Mnogi se daju zavesti neiskrenim laskanjem, a kad se pokaju, već je prekasno, a sramota doživljena. Koja bi bila pouka basne? Pouka basne je ne vjerujte onome koji vas previše hvali. Poukom pisac želi pokazati kako su neke ljudske osobine dobre i poželjne, a druge nepoželjne. Naučimo. Basna je kratka priča. U basni su likovi najčešće životinje koje imaju osobine ljudi. U basnama likovi ponekad mogu biti biljke ili nežive stvari. Ako je riječ o životinjama, u basnama se opisuju ljudske osobine. Basna uvijek ima pouku. Otvorite svoje bilježnice i zapišite. Zapišite naslov basne Vrana i lisica, ime spisatelja Jean de La Fontaine, zatim napišite vrstu dijela, temu, likove i pouku ove basne. Upamtite, basna je kratka priča u kojoj životinje imaju ljudske osobine, donosi vrijednu životnu pouku. Naučili smo da basne slikovito predstavljaju ljude i ljudske karaktere. Kojom biste životinjom prikazali sljedeće osobine? Strašljivi brz kao zec. Marljiv kao pčelica. Tvrdoglav kao magarac. Nasilan kao vuk. Naivan kao ovca. Bezbrižan kao cvrčak. Za domaću zadaću samostalno riješite zadatke na 63. i 64. stranici. Uz basnu Vrana i lisica došli smo do samog kraja. Hvala vam na druženju i pozdrav do sljedećeg susreta.